Dobar dan, ja sam Ognjena. Dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo malo govoriti o jeziku gluposti. Znači, već smo pričali o gluposti i glupost kao takva ne bi bila možda toliko sveobuhvatna, jel? Da ne postoji taj fantastični jezik kao alat, jel? Kojim ta glupost, jel, dobiva svoju formu. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite. Hvala vam što slušate reklame do kraja. Hvala vam što podržavate moj kanal i hvala vam svima koji radite sa mnom. Znači, jezik gluposti, jezik je, jel, bitan jer jezik određuje način na koji mislimo. Jezik je u biti prevedena misao. I onda ako se slažemo da glupost jel isto predstavlja oblik misli, jel, znači bez da sada dajemo kvalitativni sud, ta glupost ima i svoj jezik gluposti. Zato vam se kaže ono lupa gluposti. Pa i mlati praznu slamu, to vam je isto oblik gluposti. Jel? Šta je poanta kod jezika gluposti? Jezik gluposti vam uvijek predstavlja odstupanje od normalne, legitimne uporabe jezika. Znači, baza jezika gluposti je neznanje, bilo ono svjesno, bilo ono nesvjesno neznanje i odstupanje od značenja. Jer pazite, da bi riječi, znači da bismo mi adekvatno koristili riječi, mi moramo znati značenje tih riječi. U suprotnom, mi može doći do zloporabe riječi. Zato vam je onaj stari savjet, ako vam nešto nije jasno, pogledajte značenje riječi. Značenje riječi će vama dati jako puno odgovora. Međutim, to naravno zahtjeva, jel, analizu, zahtjeva vrijeme, zahtjeva određeni rad, a ljudi, nažalost, zbog ljenosti neće ulaziti, neće u biti dati vrijeme tim postupanjima i onda mi dolazimo do strašnih gluposti koje postanu čak dio prihvaćenog vokabulara. Recimo, tu je meni osobno monstruozni primjer, znači mene doslovce mozak zaboli, od jednog izraza koji je postao dio mainstreama, znači vi ćete ga u stručnoj literaturi ćete naići na izraz, barem u hrvatskom jeziku, ne znam je li to i u drugim jezicima, znači unutar jel, bivše SFRJ, da pa će ostavite u komentaru. Papirologija. Znači papirologija, riječ papirologija znači znanost o papiru. Papirus logos. Logos znači znanost. U mainstreamu se zadnje desetljeće izraz papirologija koristi u značenju dokumentacija. Znači, koja je faza projekta? Prikupljamo papirologiju. I lingvist padne mrtav. Znači, ali to je između ostalog jezik gluposti. Znači, neadekvatna uporaba jezika. Ovo je vrlo jasan primjer. Međutim, problem je kada ta uporaba jezika postane čak malo i nejasna. Dobro, ovo je isto u naravi problem, zato što je riječ ušla u mainstream u totalno krivom značenju. Ali vi imate, recimo, tu se možemo dotaći ideologije, kada ljudi pripisuju ili mistificiraju značenja riječi. Zašto? Zato što na taj način zbunjivanjem sebi
stvore određenu razinu superiornosti, jer šta vi dobijete time kada vi mistificirate značenje neke riječi ili je koristite u nekom kontekstu koji ste sebi definirali kao ispravan. Vi postajete gospodar tog značenja. Vi budete osoba koja na neki način određuje značenje neke riječi, što je u jednom času iznimno nemoralno postupanje. Međutim, što se događa? Ako gledamo da ljudi imaju tu neku duhovnu ljenost i recimo da su skloni uzeti stvar zdravo za gotovo, bez propitivanja, takav jezik postane uvriježen. I zapravo šira masa primi ideju neke istinosti koja nije istinitost. I mi onda dođemo u ideologiju. Jer znači pretjerivanjem, odstupanjem od značenja, reinterpretacijom, mi stvaramo drugo značenje i šta više mi mijenjamo značenje, mi se udaljavamo od zdravog razuma. Međutim, problem je što to postane dio mainstreama. I onda šta je ekstremni oblik toga? Ako govorimo o ideologiji, to će biti Sjeverna Koreja. I ironija ovoga je što i ja ovim neću zapravo, uopće neću dati kritički sud, ali ću reći jednu drugu stvar. Mi ako nemamo kritičko mišljenje, mi ćemo možda čak biti zgroženi ustrojom Sjeverne Koreje. A mislim da puno nas je zaboravilo kako su, recimo, te neke snimke iz Sjeverne Koreje nešto što je puno nas zapravo živjelo. Tako da, i kažem, pritom ja ne želim reći da li je taj sustav dobar ili loš. Ja samo želim reći da mi moramo kritički analizirati činjenice. Kako je ljudima bilo, to su subjektivni doživljaji jako često. Razumijete? Tako da, znači da ne idemo u sud. Ali, kažem, svako odsustvo kritičkog promišljanja i kritičke analize će neminovno dovesti do gluposti. A zašto uopće dolazi do odsustva tog kritičkog promišljanja? Pa zato što čovjek biva ljen i na neki način biva ravnodušan prema toj nekoj stvarnosti i prema tim nekim činjenicama. Znači, ako smo ravnodušni prema stvarnosti, ako smo ravnodušni prema činjenicama, mi ih nećemo analizirati. I mi zapravo dajemo prostora gluposti da na neki način preuzme. I to mi možemo, čujte, mi svjedočimo tim pojavnostima. Mi svjedočimo tom jeziku gluposti. Pazite, šta znači odstupanje od značenja riječi? Imate jedan fantastičan primjer. Znači, situacija je sljedeća. Teroristički napad, u terorističkom napadu pogine mesar. Veganka, igrom slučaja žena, mogao je biti muškarac, znači veganka iskomentira da je to aktivna karma jer je zapravo tom mesaru došla pripadajuća kazna. Moje pitanje je kako smo mi kao društvo došli do tako monstruozne retorike? Pazite, činjenice. Teroristički napad je jeziva pojava, monstruozna. Pogibija je monstruozna situacija.
biti toliko desenzibiliziran za pogibiju ljudi je monstruozni pristup. Znači, mi ovdje imamo u jednom času sve razine gluposti koje su dovele do objektivnog zla. I onda, kao, jel, fakat, šlag na tortu, imamo taj jezik gluposti koji se pretvorio u jezik mržnje. A šta je tu jedna čak, jedan logički propust? I zašto je jezik bitan? Ono što svi znamo, a ne razmišljamo o tome, u današnje vrijeme i temeljem suvremenih zakona, mesari nisu ubojice. Znači, mesari ne, posao mesara nije, jel, ubijanje životinja. Znači, postoje metode, da ne idemo u to, postoje načini na koji se, jel, u mesnoj industriji, kako se, jel, životinje ubijaju. To ne rade mesari. Tako da mi u startu imamo krivu premisu. Ali imamo i jezik mržnje i jezik gluposti. Čujte, politička korektnost ima puno elemenata jezika gluposti. Ja ću vam reći gdje je, recimo, velika manjkavost koja je na neki način se i ispravila. Ali ja se sjećam prije, prvi put sam bila u Americi, znači 2000. godine. I u to vrijeme je bilo politički nekorektno i de facto zabranjeno nazivati, znači, crne ljude crnima, znači to su bili Afroamerikanci, znači to, nisi smio reći black, nego je to bilo African American. Znači, svi su imali, znači, taj neki pridjev, znači African American, Asian American i slično. Jedino su bijelci bili white. I ja se sjećam sa strane, mislim, ono, mi smo bili u jednom jako dobrom društvu, ajmo reći, gdje se vrednovalo mišljenje kritičko. I ja se sjećam mog komentara kao neamerikanca. Ja sam rekla, ok, ali zašto nikog ne smijemo nazivati bojom osim bijelaca? Jer to je isto u biti jezik gluposti. Jezik gluposti, na to, znači ta politička korektnost kao jezik gluposti u biti nema iste kriterije za sve. Čim vi nemate iste kriterije, vi idete u glupost. Naravno, ovo pitanje rase se promijenilo, sad su bili ono Caucasian, ali to čisto navodim kao jako jasan primjer evolucije ovoga na koji način politička korektnost ima određene elemente, jel, gluposti. Pritom ne govorim da je politička korektnost nužno dobra ili nužno zla. Ja samo govorim da je nužno analizirati činjenice i sve gledati unutar konteksta. A ako bih napravila neki zaključak, problem jezika gluposti je što je nejasan i nedovoljno definiran i na taj način jezik gluposti nas ne obvezuje. A pravo da vam kažem, ono što nas, ako nas ono što govorimo ne obvezuje, tu sad sam se sjetila, znači sad se vraćamo na onaj primjer veganke i govora mržnje, ako nas to što mi govorimo ne obvezuje, onda je to glupost. Pazite što govorite. Hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite, hvala vam na svim komentarima, dapače iskomentirajte. Hvala vam što ste pretplaćeni na moj kanal. Ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!